obična priča. Počeo sam raditi u 15. U invalidsku penziju otišao sam u 55. A na svakom referendumu ja sam glasao za. Udarnik na svakoj radnoj akciji. Čovjek bez mane straha i pun ideala. Sad sam postanar, sa ženom, sinom, unukom i snakom. I pitam se, kome vjerovati? I niko nikad neće reći da nisam postojao. Ne, nitko ne smije reći da nikad nisam postojao. I pokušao razbijen u gomili, tražio nešto vrijedno pažnje, a iznad svega sebe iskrenu želju za sutra. Ne smije reći da nikad nisam.